Adame, gdje si? Čovječe, gdje si? Na prapočecima čovječanstva Bog uputio upravo to pitanje čovjeku. Što se dogodilo? Dogodila se nevjernost čovjekova Bogu i izgubio čovjek svoj identitet. Više ne zna tko je. I k tome još napasnik zaveo ženu, ona povjerovala zlu i na taj način poslao čovjek bionikom gubitništva. Izgubio identitet, izgubio svoje pravo lice, izgubio svoj smisao. I u tom stanju Božji glas, Božje pitanje. Čovječe, gdje si? Sakrio se Adam. Prije 2000 godina taj isti glas Boži, to isto pitanje upućeno je našoj zemlji. Čovječe, gdje si? Znate li tko je na njega odgovorio? Gospodin naš Isus. On je odgovorio, evo me, i spremnošću svojom božanskom poslušnošću Sina Očeva bacio se u more naše nevjernosti Bogu, naše ranjivosti zlom i smrću i u toj našoj situaciji izgubljenosti on ostvario Božji nalog. Čovječe, gdje si? Isus uzviknuo, evo me. I u tom njegovom evo me, vjernom do kraja do usmrt, dogodila se nova naša sudbina, preobrazba naša. Da, ali ranjenost naša zlom, negativnošću, prolaznošću, ostala je i ona pokatkad tako progovori da Bog zna opet naći način i mogućnost čovjeku postaviti pitanje. Čovječe, gdje si? 1858. godine baš to se dogodilo, da je preko male Bernardice Ana Marina usta Bog uputio pitanje čovječe gdje si. I zamislite, mala Bernardica ima odgovor. Uzima krunicu u ruke, moli. Ona ima odgovor. Malo dijete čini pokor. Kroz pokoru unutra u dubini svoga ranjenog bića zlom stvara prekretničko stanje obraćanja. I događa se dinamizam onaj Isusove vjernosti Otcu koji ulazi onda u mnoge koji su od toga dana 1858. pa do danas na poticaj dakle male Bernardice, a na poziv Marijin počeli dublje razmišljati o sebi. Ko sam ja kao čovjek? Kako mogu postići smisao postojanja? Što sa zlom u svijetu i na koncu mojom smrću? I uvijek je odgovor snažan i istinit kad se poput male Bernardice i tolikih drugih vjernički okrenemo Isu Hristu i njemu kažemo s tobom vjerujemo. U tebi naša sudbina, naša pobjeda na zlom i smrću, u tebi naš smisao. Od onoga ludskog dana pa do danas mnoštva ljudi odgovaraju na pitanje Adame, čovječe, gdje si? Evo me u Isusu. Ja u Isusu postigao svoje pravo lice, u njemu sam postigao svoju slobodu od ranjenosti zlom i smrću, ja u njemu oslobođen, spašen, on moja istina. I živeći vjernost na poticaj i Bernardici i Mariji, živeći vjernost Isusu Hristu u svojoj svakodnevici, eto vam Božje događaja, Božje stvarnosti među nama. Želio bih zajedno s vama zahvaliti danas Bogu na njegovim uvijek iznova iznenađujućim strategijama, a uvijek idu nekim malenim putem, da oni veliki koji imaju posla svoga ne zamjećuju ili ako zamijete preziru, jer smatraju tim putem se ništa ne može dogoditi. A
Bog putem malenih i putem malenim uvijek ostvaruje svoja velika djela. To vam je Marija, koja u svom veliča baš tako pjeva. Pogleda mene neznatno i u meni neznatnoj ostvari svoje veliko djelo. Draga braćo i sestre, mi živimo u sadašnjem hrvatskom trenutku označenom s puno tuge, nevolje, tjeskobe, jada, siromaštva, sukoba, nerazumijevanja. I naravno je da postoji pitanje što u takvoj situaciji treba raditi. Mnogi traže neke ljudske odgovore i pokušavaju strategije stvarati na političkoj, gospodarskoj i drugim razinama. Međutim, čujemo u Evanđelju, Isus daje točno dijagnozu čovjeka, onodobrog, ali i današnjeg. Zapisao evanđelist Marko da siran svijet u ono doba Isusovo nije imao što jesti. A Isus kaže, žao mi je naroda, nema što jesti. Žao Isusu, gladnog čovjeka. Naravno da je odmah pitanje, ko je to gladan čovjek? Koji je to gladan čovjek? Odgovor može glasiti da kako onaj koji je siromašan materijalno i koji zaista nema kruha svakidašnjega, a takvih u svijetu danas ima mnogo. U Hrvatskoj, Bogu hvala, nema takvih, ili ako ih ima, onda to nešto neštima. Jer Hrvatska može proizvesti kruha i ova naša Slavonija, a kad bi obradila svu zemlju, naša Slavonija, kruha ne samo za naše ljude u domovini, nego tko zna za koga još drugoga. Međutim, kad Isus kaže da mu je žao naroda gladnoga koji nema što jesti, a u toj njegovoj žalosti zvoni daleko nešto dublje, dublja Isusova dijagnoza. Što je zapravo naša glad? Glad želuca je da kako biološka, tjelesna glad. Ali vi jako dobro znadete da postoji ona dublja glad koja živi, koja se događa u našim ljudskim srcima nezadovoljnima, pokakad mračnima, pritisnutima zlom, nesigurnima zbog bolesti, pa na koncu smrti. Tko može ishraniti tu našu glad, tu glad našega bića, našega srca? Javio se na sceni povijesti jedini Isus Krist, koji jedini ima moć pobijediti, dakle, ono što je u nama ranjeno zlom, prolazom i smrću, i koji može unijeti u tu našu dubinu bića gladnu punine, gladnu života, gladnu smisla, pobjede. On može unijeti puninu, nahraniti nas. Ja sam kruh. Ponovio puno puta, ja sam kruh za život svijeta. Tko bude jeo mene, moje tijelo, taj će živjeti uvijek. Jeste li vi večeras ti koji ste digli ruke i glas u ovom našem gradu pa kažete, ljudi, razumijemo mi koja je to glad naša u Hrvatskoj i ovdje u Požegi, idemo zato večeras na misu. Da bismo Isusu Kristu jedni drugima rekli da ti si odgovor na tu našu glad i ti jedini možeš razlomiti kruh života i tim kruhom nas nahraniti da ne budemo gladni, da čovjek ne bude gladan. Marija, Isusova majka, na različite načine služila je tom Isusovom dijelu, siromašnom čovjeku, gladnom smisla, punime života, pobjede života, a osobito od Lurda, pa na ovom i tim putem ona neprestano prostire stol. Euharistijski stol. Neprestano potiče i okuplja
ljude na misu i s nama, ona i večeras raduje se, slavi s nama ovu svetu misu, raduje se što Isus Krist ima u Hrvatskoj i u gradu Požegi one koji su ga shvatili, koji razumiju, koji su shvatili svoje srce, istinu svoga srca, gladnoga i žednoga, i znaju da nema drugoga čekati druga mu neka liči, nego k njemu, Isusu Kristu, jedinom kruhu života. Drago mi je danas podsjetiti se na to zajedno s vama, kad se pripravljamo za treći naš biskupijski eukaristijski kongres od 20. obljetnici naše biskupije. A nas ona, Marija, podsjeća na sve te velike Božje istine, ostvareno u Isu Kristu, otvoren novi svijet, pobjeda Božja nad zlom i smrću, i mi na putu s Isusom Kristom, i ona nas prati svojom majčinskom ljubavom. Želio bih reći, nakon Bogu, hvala ti Isusova majko, što nam stalno svjedočiš koliko ti je stalo do nas, koliko nas voliš, pa i ljudskim ukazanjima pokazala si tu majčinsku brižnost da bi nas potaknula da odgovorimo na pitanje čovječe gdje si. Pa da mi večeras zajedno s njome kažemo: Isus Krist nas je smjestio u zajedništvo, u puninu Božjeg života i sad znamo gdje smo, čiji smo, koji je smisao našeg života, od koga možemo što očekivati, od njega puninu, od njega ono puno zajedništvo Božjeg života za koje se on zauzeo do kraja do smrti. Osjećate li u kakvom smo dinamizmu? S jedne strane neki dinamizam nemoći, ljudskih pokušaja na svim razinama, pa mnogih neuspjeha, pa razočarstva. Ali ovdje smo u dinamizmu Božjem, Marija tome služi i želi nas uvijek iznova okrijepiti, ohrabriti, utješiti, da u nijednom trenutku svoga života i u nijednoj situaciji ne budemo beznadni. Jer uvijek hrabri Gospodom, govoreći stalno, ponavljajući: evo me, čovječe gdje si, evo me, u Isusu Kristu, Sinu Oča, pobjedniku nad smrću, ja i on, to je moja sudbina, moja sadašnjost i moja vječnost. Mario Isova majko, potičeš nas i danas i na pokoru i na obraćanje, da upravo to svoje srce još bolje raspoložimo u ovim našim vremenima, da ono bude osjetljivo za Božji govor, da to naše srce čuje Božju istinu, vjeruje Božjoj istini i od nje živi. Ti nas, Mario, pozivaš i na molitvu. Ustaj u molitvu. Molite. Molitva je trajna povezanost s Bogom. Život u prisutnosti Božje. Povezanost s Bogom. Ima li nečega ljepšega što ti i ja možemo učiniti za sebe i za sebe? Kad molimo nebo s tobom, znaš točno gdje si i čiji si. Kad ne moliš, izgubljen pojedinac, izgubljena obitelj. Želimo večeras na Marijin poticaj ljudski prihvatiti mnoge životne situacije, teške i mučne, kao okvir kušnje i kao pokoru koja nas osposobljuje da budemo bliži Bogu. A onda želimo večeras donijeti odluku još ustrajniji u molitvi, još žarče u zajedništvu Isusove braće i sestara, u zajedništvu naše župa, u zajedništvu naše biskupije, gdje se po eukaristijskom tajstvu izgrađuje i počela je već ona budućnost koju nam je Bog pripravio u Isu Kristu, po njegovoj ljubavi koja je išla za nas do kraja do usmrti. Neka nas današnje hodočašće i ova proslava još dublje u korijeni i učvrsti u taj Božji svijet, u taj Božji dinamizam, pa da idemo hrabri i radosni što smo Božji, ne idemo na pamet, nego prema onom cilju koji nam Isus Hristos stvario. Mario Isusova majko,
prati nas u tim našim opredjeljenjima i na tom našem putu. Neka tako.